Dobar vam večer. Dobar večer. Sve vas pozdravljam. Ja kao Makedonka, evo pokušat ću otpjevat dvije bosanske. Jel može? Jer kako u bosanskom dijalektu, u zapravo, jeziku imaju puno Turci, jel tako? Ali to imaju i Makedonci. Baš jedna moja prijateljica kad su počeli ove, kad je počela serija Sulejman veličanstven, Makedonka kaže, čuj, ja gledam, ja se ga razumijem, pa ja znam turski. Ovu prvu pjesmu, prvi put ću je pred vama otpjevat, jer davno prije Domovinskog rata sam često gostovala po Njemačkoj, uvijek je bio Neđo Falković, tad u to vrijeme jako popularan, i pjevao je Ne klepeći na nogama. Ritam me podsjeća na Makedoniju, pa ovom prilikom, evo, pomozite mi, idemo.